Zidić na Kićinom brodu, montaža stolova na velikoj ploči, uređena obala na Ljubinom brodu, sve su to ovih dana uradile vrijedne ruke čuvara Sani. Kako ističu ovi omladinci, to je bilo i potrebno jer će mnogi Prijedorčani ljeto provesti na obalama rijeke Sani. Kosili smo, evo ovdje smo isto također betonirali i nismo se umorili zato što, kako da kažem, sve za naš grad, da sačuvamo to, da bude što ljepši. Slične akcije planirane su i za naredni period, ističu u ovoj omladinskoj organizaciji. Tu su naravno standardno već košenja na Ljubinom brodu, gdje ćemo pokušati da još malo unaprijedimo to kupalište pored raznih sadnica koje su došli i još nekih dijelova, gdje pokušavamo da se narod, ako već neće da se kupaju, bar da imaju neko mjesto gdje će moći biti i preko dana i preko noći, gdje neće smetati komšiluku i neće narušavati grad. Članovi omladinske organizacije Čuvari Sani pozvali su sugrađane da im se pridruži, da zajedno uređuju obale rijeke Sani, jer kako ističu, ona je simbol našeg grada.